Dobrodošli natrag, gledate N1 studio uživo. Idemo do Osijeka, ondje nas čeka potpredsjednica SDP-a, europarlamentarka te stranke Biljana Borzan. Dobar dan, dobrodošli gospođo Borzan. Dobar dan, hvala lijepo. O više ćemo tema danas, ali naravno prije svega o stanju u vašoj stranci. Vi ste članica predsjedništva, potpredsjednica ste stranke. Hoće li sutra na ovoj sjednici kluba ili nakon nje biti jasnije kamo ide vaša stranka, odnosno hoće li ona i dalje biti najjača oporbena stranka? Ja smatram da je krajnje vrijeme, odnosno da je trebalo to biti sve skupa još i prije razriješeno kako bismo se mogli konačno baviti onim zbog čega su nas građani birali, i u tom smislu sam optimist. Vjerujem da ipak u klubu zastupnika sjede kolegice i kolege koji žele dobro SDP-u i koji žele ostati članovi SDP-a, raditi ono što je posao zastupnika najbolje kako znaju, jer smatram da u SDP-u za svakoga tko radi ima mjesta i da svatko od zastupnika koji su danas u Saboru može i ima priliku dokazati svojim radom da nisu tamo slučajno i time se nametnuti na sljedećim izborima, da budu nezaobilazan faktor prilikom sastavljanja lista i potvrde mandat zato što su izuzetno dobro radili. Evo, to je jedino što o tome želim reći. Dalje mislim da svako nagađanje i raspravljanje je potpuno nepotrebno. Mislim da razumijem vaše pitanje i dobar dio mojih kolega svakako izazivaju interes medija stalnim svojim istupima. Teške riječi, rekla bih ponekad i preteške, su pale prema stranci, no u svakom slučaju smatram da je krajnje vrijeme prionuti poslu, jer građane u stvari ne zanima analitika u SDP-u i ne bih se čudila da dobar dio vaših gledatelja kada počne slušati analize što se u SDP-u zbiva prebacuje program. Da, s tom razlikom da oni koji su na vlasti ili oni koji žele doći na vlast su tu za preispitivanje. Dakle, ako ne mogu riješiti ili kako su riješili stanje u vlastitoj kući, to je neki lakmus papir kako bi to radili onda da su na vlasti. Zato se mi zanimamo za situaciju u SDP-u, kao što smo nomadi za situaciju u HDZ-u. Dakle, predsjedništvo vaše stranke je bilo neki dan jasno. Odlučeno je da ovi četvoro zastupnika koji su izbačeni iz stranke trebaju biti isključeni iz kluba. Sad čekamo to glasanje. Što će se dogoditi ako bude donesena većinom glasova u klubu drugčija odluka? Ja ne bih, kažem, opet sada radila nekakve poglede u budućnost, analitiku, ne znam kakva je atmosfera, nisam članica kluba, ja radim u jednom drugom klubu koji je vrlo konstruktivan, mene nose ideje tipa kada predsjednica Europske komisije u svom govoru kaže da će Europska unija sada i dalje, dakle, nastaviti borbu za stvaranje zdravstvene unije kako bismo bolje odgovarali na ovakve situacije u kako smo se sad našli, ili da će, zanimaju me projekti u kojima se govori o tome da ćemo biti samodostatni od proizvodnje hrane do čipova. Mene te stvari, to je moj drive, da tako kažem. I u ovom smislu, kažem, ne bih sada, ne mogu pretpostaviti što će se zbiti na klubu. Ja sam optimist i mislim da se situacija treba smiriti, jer i naše savjetovanje u Tuhelju koje smo imali prije neka dva tjedna je pokazalo da zapravo u SDP-u ne postoje bitni prijepori oko važnih političkih tema, nego se ljudi dijele na one s kim si, da tako kažem, dobar ili s kime nisi, što je, mislim, neprihvatljivo. Mi kada počnemo raditi konačno u smislu onoga što treba opozicijska stranka raditi, dakle, s jedne strane biti ponekad malo i defanzivan pa odgovarati na ono što vlada radi, a s druge strane sa svojim kvalitetnim rješenjima građanima slati poruku što bi SDP radio da je u prilici. Mi smo tu uvijek bili dobri u tom afirmativnom dijelu. Građani su prepoznavali u nama one kojima se okreću kad god je situacija teška, i smatram da taj recept ne treba napuštati. On se pokazao do sada uspješnim i svako dalje svađanje, prepiranje ne donosi dobro SDP-u. Ja sam
kao što ćete se vi sjetiti, bila, da tako kažem, i u onom dijelu u prošlom mandatu političara u SDP-u koji ne odobravaju ono što se radilo, što je Bernardić radio i rukovodstvo oko njega, ali vjerujem da ćete se sjetiti da nikada ni jednu tešku riječ nisam izrekla, osim ponekad kritike, i to isključivo kada me vi na to natjerate, ali samo inicijativno smatram, kao što sam i svojim primjerom pokazala, da onaj tko voli SDP i tko zaista želi dobro SDP-u neće pisati pisma otvorena, neće davati intervjue i raditi cirkus od stranke. Dobro, neki iz trenutačnog vodstva, mislim tu i na samog šefa stranke i ostali suspendirane, su radili upravo to tada. Koja je razlika između onoga što, kako ste sami rekli, je radio Bernardić onima prije, od ovoga što radi Peđa Grbin ovima sada? Dakle, ja vam govorim iz svog osobnog primjera. Ja nisam bila suspendirana i postoji, dakle, razina kritike. Kada kažete ovo ne valja i trebalo bi mijenjati, a druga je razina kritike kada kažete da je netko psihijatrijski bolesnik koji nalikuje na Hitlera ili nekog drugog diktatora. Znači, tu imamo jednu razliku u izričaju. Ali opet vas molim, ima drugih tema koje građane daleko više zanimaju. Ljudi će zimu dočekati, ljudi koji su u potresu stradali, će zimu dočekati u kontejnerima, ne poduzima se ništa. Zakonu je trebalo, evo sad ćemo ići u izmjene, nakon više od godinu dana od donošenja zakona koji je donesen 6 mjeseci nakon potresa, idu poskupljenja, ide vrlo teško vrijeme, inflacija se predviđa da će biti velika i u tom smislu ja ne vidim konkretna rješenja od vlade koja će građanima osigurati da naredni period dočekaju koliko toliko sigurni da će moći živjeti u toplome, da će imati barem osnovno za podmirenje osnovnih troškova toliko plaću ili mirovinu. Dakle, to je ono što mislim da hrvatske građane zanima i što treba biti fokus, a naravno iznad svega i uvijek rasprava o pandemiji i o tome kako Hrvatska odgovara na krizu, gdje se mi sada poprilično izdvajamo u europskim okvirima po negativnom, dakle zajedno u društvu sa Bugarskom i Rumunjskom. Evo, vidi se dakle da s njima dijelimo mnoge, pod navodnicima, vrijednosti i najniže gospodarske pokazatelje, najnižu procijepljenost i samim tim najveću krivulju smrtnosti u Europskoj uniji. Dakle, kada gledamo odnos oboljelih i umrlih u zemljama koje su dobro procijepljene, imamo situaciju da je broj umrlih relativno mali. Kod nas on prati poprilično broj oboljelih. Evo, to su dakle neke teme koje smatram da trebaju biti bitne svakom SDP-ovcu i svakom građaninu, a ponajviše vladi koja treba dati na njih odgovore. Da, ali kažete rješenja, gospođo Borzan, o tome se i radi. Pitanje je vjerodostojnosti ovdje. Dakle, ako ne možete naći rješenje u vlastitim redovima, kako ćete ponuditi rješenje za ostale stvari? Zato vas i cijelo vrijeme pitam za ovu situaciju. Ali predsjednik stranke Peđa Grbin je rekao u Dnevniku HRT-a za vikend da su i radikalne mjere na stolu i da je spremna na sve. Jeste li spremni ići do kraja, odnosno da praktički se prepolovi vaš klub zastupnika u Saboru, da ostanete na, ne znam, 10-15 umjesto 32? Opet ponavljam, ja sam optimist i nadam se da se to neće dogoditi. Smatram da klubu zastupnika su prvenstveno ljudi koji vole SDP i koji žele dobro SDP-u i u tom smislu da ne gledaju stvari na osobnoj razini. Peđa Grbin kao predsjednik stranke koji će sastavljati liste za Sabor svakako neće preskočiti nikog, ako je to tema, ako je to najvažnija stvar, dakle neće preskočiti nikoga tko je se pokaže kao izuzetno važan faktor politički u svojoj političkoj sredini, odakle, dakle u svojoj izbornoj jedinici odakle potječe, i ja sam sigurna da kada zastupnike suočite sa činjenicom da će ostati u SDP-u ili ne, da će svi oni naprosto, da će prevagnuti taj osjećaj prema stranci i da će željeti ostati u stranci i surađivati i raditi na onome za što su izabrani. Dobro, ne vidite dakle ovu situaciju kao ili za SDP? Ne, ja sam, kažem,
optimisti, nadam se da neće doći do nekakvih ekstremnih situacija. Dobro, ajmo sad onda se prebaciti na pitanje kojem ste posvećeni, a to je Europarlament. Prošlog tjedna bila je ova obraćanje predsjednice Europske komisije Ursule von der Leyen. Puno je govorilo o tome što je učinjeno prošlih godinu dana, naravno najviše oko pandemije. Je li ona mogla zaključiti nakon onog početnog nesnalaženja o kojem smo pričali bili kad je izbila pandemija, a poslije i s nabavom cjepiva, da je Europska unija obavila dobro svoje posao i da to sve skupa ima smisla? Da, ovo je dakle jedna situacija u kojoj smo se našli koja je potpuno nova i Europska unija nije imala mehanizme postupati hitno. Mislim da u tim okolnostima se postigao maksimum i zato i govorim dakle, da mene osobno nosi taj projekt Europske zdravstvene unije. Naravno i po drugim pitanjima se tu može razgovarati na način da nam treba više suradnje jer su nam problemi zajednički i trebamo tražiti neka zajednička rješenja. Dakle, kada sada pogledamo unazad godinu i pol, možemo reći da su stvari sasvim solidne. Ono što je izuzetno važno za poslati kao poruku jest da se mnogi u Hrvatskoj danas pozivaju na skandinavske zemlje ili neke druge zapadnoevropske zemlje koje se otvaraju, koje ukidaju ograničenja. No važno je za naglasiti da su to zemlje koje su visoko procijepljene i u tom smislu, kao što sam već spominjala, kada gledate krivulju broja oboljelih i umrlih u tim zemljama, one jesu možda na onoj karti epidemiološkoj crvene boje, no to važno je reći da se tu radi o lakšim slučajevima koji ne opterećuju zdravstveni sustav i koji ne dovode u većem broju do smrtnih slučajeva. Znači krivulje, oštrina krivulje oboljelih i smrtno stradalih u Italiji, u Belgiji, u Francuskoj, u Španjolskoj su bile izuzetno oštre u prvom i drugom valu. Sada je razlika broja oboljelih i umrlih ogromna u tim zemljama, dok, kao što sam rekla, u Hrvatskoj, Bugarskoj, Rumunjskoj broj oboljelih je sve veći, ali i broj umrlih, što govori o tome, dakle, koji je ključni faktor koji se dogodio u međuvremenu, cijepljenje. Znači, one nacije koje su visoko procijepljene danas razmišljaju o ukidanjima maske ili su već uvela ukidanje maske, pa čak i COVID potvrde postaju potpuno nepotrebne u takvim situacijama, dok evo mi smo sada u nekakvom raskoraku i ne znamo je li treba pooštriti mjere ili ne, obzirom na to da su brojke polako zabrinjavajuće i da vode s jedne strane ka opterećenju zdravstvenog sustava i onim preteškim odlukama koga zbrinuti, a koga ne, jer nemate dovoljno za sve respiratore ili druge opreme, a s druge strane suočavanje sa povećanim brojem umrlih od karcinoma i drugih kroničnih bolesti koje u ovim trenucima ostaju neprepoznate. Važno je reći da u Hrvatskoj se u normalna ona prije vremena dijagnosticiralo 12 karcinoma dnevno, kad je krenula kriza 3-4. To znači da svaki dan ostaje njih 8-9 neprepoznato. To je nešto što zvoni na uzbunu, ali vi se jednostavno ne možete baviti tim stvarima kad mi ovo osnovno nismo riješili. Vlada je tu propustila imati jednu prosvjetiteljsku ulogu. Ja smatram da svaki političar mora dakle imati i tu obrazovnu ulogu, ali onda naravno moramo paziti i koga biramo. I u tom smislu vlada je dakle tu propustila građane educirati, objasniti im, dati im činjenice, ponoviti neke stvari. Evo recimo procijepljeno zdravstvenog osoblja. Pa ja vjerujem da liječnici su procijepljeni u jako visokom postotku, ali ostalo zdravstveno osoblje je problematično. Tu da je netko s njima neku edukaciju napravio. Nikome to nije, nego sam odmah se razmišljao o nekakvim restriktivnim mjerama. E, ovo ćemo zabraniti, e, ovdje ćemo onemogućiti ovima ovo ili ono. Dakle, to je nešto što smatram neprihvatljivim, da se moglo jednim pristupom jedne vlade u koju građani imaju povjerenja,
kao što nije naša, napraviti puno više toga preventivno da ne bismo došli u ovu situaciju koju jesmo. Da, s druge strane, Andrej Plenković odgovara, mi balansiramo i očito uspješni smo u tome. Došlo nam je u zemlju 10 milijuna turista samo ove godine. Ta razina zaraženosti je evo sad nešto veća, ali uglavnom nema još toliko hospitalizacija. Mislim, to i je odgovor svaki put na neuvođenje neke od tih mjera. Biste li vi, rekli ste da imate svoje mišljenje o restrikcijama, odnosno recimo o obveznom cijepljenju, biste li onda uveli obvezno cijepljenje za zdravstveno osoblje? Što mislite sad o COVID potvrdama koje su najavljene od 1. listopada za socijalu i za zdravstveni sustav? Ma gledajte, vlada se sada u ovim okolnostima u kojima je, dakle, izuzetnog nepovjerenja u znanost, u ono što vlada radi, i tu ću naglasiti, dakle, osnovnu pogrešku se napravila sa stožerom, koji je zapravo se pokazao kao političko tijelo, a on je trebao biti onaj neki faktor kojeg se građani drže i za kojega smatraju da, bez obzira tko je na vlasti, donosi odluke koje su utemeljene isključivo na stručnim kriterijima. To se nažalost nije dogodilo. Ljudi više nikome ne vjeruju. Zamislite kako bi bilo sve skupa da je Hrvatska završila turističku sezonu bez ovolikog porasta zaraženih i zato što smo naprosto odreagirali kako treba i dobrovoljno se cijepili svi jer se smatra, kao što je, ne znam, 85% procijenjeno u Danskoj, zašto to nije mogla biti Hrvatska? Tada ne bismo morali razgovarati o restrikcijama, o uvođenju obveznog cijepljenja. Mislim da to nije dobro i da nekoga na taj način tjerati na nešto što je znanstveno utemeljeno i logično je zaista žalosno. S druge strane, predsjednik Republike i dalje, evo sad u New Yorku, nastavlja govoriti o tome kako mjere ove vrste ili bilo kakve mjere nemaju smisla. Tko se cijepio, cijepio se. Ne ugrožava time njega koji se cijepio ako se ta druga osoba nije cijepila i da treba sve zapravo pustiti i nastaviti živjeti normalno. Dakle, istina je da ako si se cijepio, ti si sebe zaštitio i barem od onoga teškog oblika bolesti koji završava smrću. Evo, vidjeli smo da je svaki dan kada vidimo izvješće koliko je ljudi umrlo, otprilike dobijemo i izvješće koliko ih je od njih cijepljeno. To je dakle jedan mali dio i vjerojatno se radi o ljudima koji i tako imaju neke teške bolesti kao neke kronične dijagnoze od prije. Dakle, činjenica jest da se cijepljenjem, dakle, sebe štitiš, ali ja govorim o onom jednom globalnom, dakle, o tome što to za društvo znači, jer evo recimo kolegica iz Danske, neki dan slušamo, oni su potpuno ukinuli maske, ne znam, i druge restrikcije. U Belgiji su također, evo, od 1.10. osim Brisela, ali ostatak Belgije koji je, dakle, cijepljen, ne znam, 75% ili 80%, ukidaju se sve restrikcije. U Briselu je procijepljenost 50% i ostaju restrikcije da na snazi. Dakle, kad to vidim, tu su stvari potpuno onda jasne. I kažem, baš mi onako bude ponekad malo i zazebe me oko srca kad vidim optimizam kod ovih zemalja koje su dobro visoko procijepljene, kako grade optimizam za budućnost u smislu gospodarskih tema i svih drugih tema koje su bitne građanima. Hvala što ste bili gošća N1 Studio Živo. Hvala i vama.